Što Europska unija može učiniti? Europska unija, nažalost, ili ima relativno male nadležnosti za područje zdravstva, kao što je to određeno člankom 168 ugovora o funkcioniranju Europske unije, te je primarna nadležnost državama članicama. Međutim, to ne smije biti izlika i ne smije biti opravdanje da se ništa ne poduzme. Činjenica je da se politička klima promijenila, činjenica je da je moja politička grupacija Europska pučka stranka ta koja je uzdigla pitanje zdravstva na razinu visokog prioriteta same Europske unije i mislim da u tom smislu se svi trebamo potruditi i uložiti maksimalni napor da na razini Europe definiramo akcijski plan i strategiju borbe protiv rijetkih bolesti. Pokažemo da Europska unija nije nekakva birokratska super tvorevina, da nije sama sebi svrhom, pomozimo našim pacijentima, pomozimo građanima Europske unije. Hvala lijepa.